Poremećaj pamćenja, promjene osobnosti, raspoloženja i ponašanja, gubitak koncentracije, to su samo neki od simptoma opake Alzheimerove bolesti koja pogađa sve veći broj stanovništva. Recimo samo za Hrvatsku brojke govori da imamo između 80 i 100 tisuća oboljelih, pri čemu taj broj sve više raste kako naše stanovništvo stari, a znamo da ovu bolest najčešće dobivaju osobe starije od 65 godina, iako se ona sada pojavljuje sve češće i kod mlađih osoba, dakle već u nekim 40-ima. Uz dobri rizični čimbenici su i pušenje, debljina i šećerna bolest, a simptomi bolesti javljaju se postupno, čulo se na osječkom obilježavanju Svjetskog dana Alzheimerove bolesti, kojega je u suradnji sa ženskom udrugom Izvor iz Tenje organizirao Osječki filozofski fakultet. Želimo naše sugrađane informirati o toj bolesti i na neki način, dakle, pokušati pridonijeti podizanju kvalitete života osoba sa Alzheimerovom bolešću. Oblik bolesti zahtjeva zajedničku društvenu podršku i bez nje zapravo negdje nema daljnjeg razvoja. Pa između ostalog želimo potaknuti određenim zaključcima i raspravama kroz današnju konferenciju na to nositelje vlasti i sutra imamo isto tako konferenciju koja će se održati u Liloku. Svi oblici demencije predstavljaju ozbiljan javnozdravstveni problem koji s globalnim starenjem stanovništva značajno utječe na zdravstvene službe i sustave diljem svijeta, a najčešći oblik demencije upravo je Alzheimerova bolest koja čini 70% svih demencija.